Bog draga djeca, dobrodošli u još jednu priču iz Lukinih pustolovina. Jeste li ikada legli u krevet, zatvorili oči, a snovi jednostavno nisu htjeli doći? Kao da su se negdje izgubili ili zaboravili put. Večeras ćemo upoznati Luku i jedan neobičan grad u kojem su snovi počeli bježati kroz dimnjake. Smjestite se udobno, opustite se i krenimo zajedno u priču. Luka i grad u kojem su snovi bježali kroz dimnjake. Luka je prvi put osjetio da nešto nije u redu one večeri kad se noć spustila prebrzo. Nije znao zašto mu se tako činilo, ali imao je osjećaj kao da je dan jednostavno preskočio neki važan korak, kao da se nije pravilno zatvorio. Večera je bila tiha, razgovor kratak, a čak je i svjetlo u stanu izgledalo slabije nego inače. Kad je legao u krevet, sve je bilo spremno za san. I opet san nije dolazio. Ležao je na leđima i gledao u strop. Obično bi u tom trenutku već započela pustolovina u njegovoj glavi. Ponekad bi plovio morem od oblaka, ponekad bi trčao šumom koja svijetli, a ponekad bi samo sanjao obične stvari, ali uvijek s osjećajem topline. Ovaj put ništa, samo praznina. Tišina koja nije bila ugodna. Okrenuo se prema prozoru, više iz dosade nego iz znatiželje, i tada je primijetio lagano svjetlucanje. Iz dimnjaka zgrade preko puta polako se dizao tanak, proziran oblačić. Kretao se sporije od dima, tiše, gotovo oprezno. Luka se pridigao na laktove. Zatim je iz drugog dimnjaka izašao još jedan, pa još jedan i još. Uskoro je cijeli pogled kroz prozor bio ispunjen tim neobičnim oblačićima. Nisu bili isti. Neki su blago svijetlili plavkasto, neki su imali zlatni rub, a neki su izgledali kao da se u njima nešto miče, kao da skrivaju sliku ili misao. Luka je osjetio kako mu se grlo steže. Snovi, rekao je tiho, više sebi nego ikome drugome. Nije znao kako to zna, jednostavno je znao. Snovi nisu bježali naglo, nisu izgledali uplašeno, više su djelovali izgubljeno, kao da su krenuli na put bez karte. Dizali su se iznad krovova, skupljali se iznad grada i polako nestajali u noći, tamo gdje ih nitko više nije čekao. Sljedeće jutro Luka se probudio umorniji nego inače. U školi je primijetio da nije jedini. Djeca su sjedila tiše, sporije su reagirala, a smijeh se pojavljivao rijetko i brzo bi nestao. Kad je učiteljica pitala kako su spavali, odgovor je bio gotovo isti kod svih. Nisam sanjao. Ni ja. Samo sam zaspao i probudio se. Luka je osjetio nelagodu. Znao je da snovi nisu samo ukras noći. Bez snova dan postaje teži, misli tvrđe, a osjećaji zamorniji. Te večeri ponovno je čekao noć. Sjedio je kraj prozora, umotan u deku. I opet, dimnjaci su puštali snove. Ovaj put ih je bilo još više. Kao da se grad polako prazni od nečega što mu je potrebno za disanje. Luka je tada odlučio da neće samo gledati. Tiho je obuo tenisice, obukao jaknu i izašao iz stana. Hodao je ulicama koje su sada izgledale drugačije, veće, tiše, pomalo tuđe. Snovi su se kretali nisko, kao da mu pokazuju put. Vodili su ga prema starom dijelu grada, tamo gdje su zgrade bile tamnije, a ulice uže. Na kraju jedne slijepe ulice ugledao je mala vrata u zidu. Bila su toliko neupadljiva da ih je mogao proći 100 puta i nikada ih ne primijetiti. Ipak, sada su lagano svjetlucala. Kvaka je bila hladna i imala je oblik male zvijezde. Kad ih je otvorio, osjetio je kako se tlo pod njim mijenja. Zakoračio je u grad snova. Sve je bilo mekano, tiho i neobično stvarno. Ulice su se lagano savijale pod njegovim koracima, kao da hodaju zajedno s njim. Kuće su imale prozore u obliku mašte, negdje su bili oblaci, negdje ribe, negdje crteži kakve bi dijete nacrtalo bez razmišljanja. Zrak je bio pun boja koje nisu imale ime. Ali grad je bio tužan. Snovi su sjedili po rubovima ulica, neki su ležali, neki su se jedva kretali. Nisu se igrali. Nisu se pretvarali u priče. Bili su umorni. Ne znamo gdje ići, rekao je tihi glas.
Pred lukom se pojavilo malo biće nalik svjetlucavoj iskri. Bilo je sitno, ali je imalo ozbiljne oči. Djeca su prestala čekati snove, rekla je iskra. Zaspu prebrzo, preumorna. Ili zaspu uz svjetla i zvukove. Nema tišine, nema mjesta za nas. Luka je dugo šutio. Razmišljao je o večerima bez priča, bez razgovora, bez vremena za misli. Možemo ih podsjetiti, rekao je napokon, ali polako. I tako je Luka postao vodič snova. Svake noći dolazio je u grad snova. Učio je snove kako da budu strpljivi. Vodio ih je do dječjih soba, ali samo do prozora. Ako bi dijete bilo budno i tiho, san bi ušao. Ako ne, san bi čekao. Luka je sjedio uz krevete, šaptao priče, slušao strahove, dopuštao tišini da traje. Neki snovi su se vraćali prvi put nakon dugo vremena. Neki su bili nesigurni. Ali malo po malo, dimnjaci su počeli šutjeti. Jedne večeri grad snova bio je gotovo prazan. Iskra je došla do Luke, sjajnija nego ikada. Sada znamo put, rekla je. Snovi žive tamo gdje ih netko čeka. Kad se Luka vratio kući i zaspao, san je došao tiho i sigurno. Sanjao je grad koji ponovno diše. Ujutro je znao, snovi se više neće izgubiti, dok god postoji netko tko im ostavlja mjesto u tišini. Ali priča tu nije završila. Iako su dimnjaci ponovno postali tihi, a snovi su se vratili u dječje sobe, Luka je osjećao da se u gradu snova nešto promijenilo. Grad više nije bio tužan, ali nije bio ni onakav kakav je bio prije. Kao da je zadržavao dah, čekajući. Jedne noći, dok je Luka hodao ulicama grada snova, primijetio je da se na nekim mjestima pojavljuju pukotine. Nisu bile duboke, ali su svjetlucale čudnom, hladnom svjetlošću. Iz njih nije izlazio san, nego nešto drugo, tišina. Ne ona mirna, dobra tišina prije spavanja, nego prazna tišina bez misli. To se prije nije događalo, rekla je Iskra, koja je sada često hodala uz Luku. Više nije bila samo mala svjetlucava točka. Imala je oblik nalik malom djetetu od svjetla, s rukama i nogama koje su svjetlile jače kad bi se zabrinula. Što je to? Upitao je Luka. To su snovi koji nisu nikada nastali, odgovorila je. Djeca koja nikada nisu imala vremena maštati. Dani su im bili prebrzi. Luka je stao, znao je to. Znao je kako izgleda dan koji juri. Škola, zadaće, obaveze, ekrani, umor. Nema trenutka da se misli samo puste. Te noći u grad snova stigao je netko novi. Pojavio se bez svjetlucanja, bez boje, gotovo neprimjetno. Bio je visok i tanak, poput sjene, ali nije bio strašan. Nosio je staru torbu prepunu nečega što je zveckalo. Tko si ti? Upitao je Luka. Ja sam sakupljač zaboravljenih misli, rekao je mirnim glasom. Skupljam ono što djeca nisu stigla izgovoriti, nacrtati ili odsanjati. Iz torbe je izvadio male komadiće, nedovršene ideje, rečenice bez kraja, crteže koji nikad nisu nastali. Sve je to lagano titralo. Ako se ne pretvore u snove, nastavio je, postaju teške. I grad snova to osjeća. Te noći Luka nije otišao odmah kući. Sjeli su na rub jedne ulice koja se lagano pomicala poput vode. Luka je razmišljao dugo, ozbiljno, onako kako djeca rijetko razmišljaju, ali ponekad moraju. Moramo djeci vratiti vrijeme, rekao je napokon. Sljedećih dana i noći Luka je počeo nešto novo. Nije samo vodio snove. Počeo je posjećivati djecu prije nego što bi zaspala. Ne svima. Samo onima koji su bili preumorni za snove. Sjedio bi kraj njihova kreveta, nevidljiv i šaptao pitanja. Ne odgovore, samo pitanja. Što ti je danas bilo najčudnije? Da možeš sutra biti bilo gdje bi bio? Što bi nacrtao da nemaš gumicu? I dogodilo se nešto neobično. Djeca su počela sporije zaspivati. Ali ne zato što nisu bila umorna, nego zato što su razmišljala. Neka su se smiješila u mraku. Neka su se okretala, zamišljajući. A tada snovi bi dolazili sami. U gradu snova pukotine su se počele zatvarati. Ali tada je stigla nova prijetnja. Jedne noći nebo iznad grada snova postalo je mutno. Ne tamno, nego sivo, kao da se netko predomisli oko boje. Iz daljine se čulo tiho zujanje,
nalik na tisuće sitnih glasova koji govore odjednom. Iskra se stisnuva uz luku. To su brzi snovi, šapnula je. Kratki, bučni, bez dubine. Ako preuzmu grad, pravi snovi neće imati mjesta. Luka je osjetio kako mu srce lupa. Znao je da ovo neće riješiti sam. I tada se sjetio nečega važnog. Nije bio jedino dijete koje zna slušati. Te noći Luka je otvorio vrata grada snova širom. Ne samo za snove, nego za djecu. Djeco, pouka priče je da snovi dolaze onda kad im damo vrijeme i tišinu. Kad usporimo, slušamo svoje misli i dopustimo mašti da se pojavi, noć postaje mjesto odmora i radosti. Ne moramo žuriti, ponekad je dovoljno samo zatvoriti oči i pustiti snove da nas pronađu. Hvala vam što ste poslušali ovu priču iz Lukinih pustolovina. Ako vam se svidjela Lukina pustolovina i putovanje u grad snova, sigurno će vam se svidjeti i neka od priča koje se pojavljuju na kraju ovog videa. Kliknite na jednu od njih i nastavite pustolovinu s Lukom. A ako želite još ovakvih dugih, toplih i maštovitih priča, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i stisnuti like, jer nam to puno pomaže da nastavimo stvarati nove priče. Vidimo se tamo, u nekoj novoj priči.